Ovo je peto predavanje u seriji Ja sam odrastao na Svedenborgu. Pri čemu vam mislim reći da ove spoznaje koje dijelim sa vama, koje su za većinu šokantne, ja imam u sebi od samog početka svog duhovnog života. I otud vam također želim reći da vas ja cijelo vrijeme promatram na ovdje opisan način. A to je tek šokantno. Pročitat ću još svjedočanstvo 2 da se zagrijemo, koje ili koja govore tome u prilog. Vjerovatno 2. Evo, javlja se naš Darko, to je bilo na mailu, ali neki nisu na mailu, pa evo. Darko B. Kaže: dragi moj Lorenz, sa svakim novim predavanjem, a ovo piše nakon što je poslušao prva 2 predavanja ove serije, sa svakim novim predavanjem nam vraćaš naše kršćanstvo na tvorničke postavke. Nemam riječi. Zamisli da ti u onome što činiš ostavljaš ljude bez riječi. Mora bi da to u njihovom životu nešto veliko. Zamisli da ti sa svime što činiš ljudima vraćaš kršćanstvo na one temeljne postavke koje sam Isus Krist postavio, on sam, i vjera u njega i ljubav koja proizlazi iz sljedbeništva njega, i da ljude koji stalno skreću vraćaš. Nije li to velika stvar? Ja bih rekao da jest. I kad čovjek doista spozna svoju dominantnu ili vladajuću ljubav, e tek onda shvati da je gori od većine svjetovnih ljudi i nevjernika. Hoće reći, nekako dobije pravu sliku o sebi. To je vrlo važno za naš kršćanski hod. Jer ako mi živimo u obmani, onda smo obmanuti. Svaka obmana je od onoga koji obmanjuje. Otac laži i namjera toga da nam našteti, to su mu nečasne namjere. Ivan 8:44 i Evanđelje po Ivanu 10:10. I to nije zdravo stanje. Stoga zamisli da ti prođe život u obmani da si nešto što nisi, da imaš nešto što nemaš, da činiš nešto ispravno što je neispravno, i onda dolazi buđenje u onaj dan. Stoga su moje namjere uistinu prečasne. Jer donijeti istinu takvim ljudima u to jedno pogubno stanje uistinu je najveći čin milosrđa i milosti. Znate, nije sad da su ti ljudi kao zaslužili. Nije da oni sad meni čine stvari pa da njima uzvraćam. Ljudi su u velikom mraku, oni ne znaju čini dobro. Zato su u mraku. Nisu ni sposobni čini dobro. I evo, vi ste dio toga i možete naravno biti još više uključeni u to, na vama je, da bi onda baštinili blagoslove toga što je neminovno. A nije li to veličanstveno? Vraćamo se na svjedočanstvo. I kaže dalje naš Darko: s obzirom na naše uvide u istine i sve, mislim da nam se dobrano treba pokriti ušima i pokajat za cijeli život pred gospodarom ljubavi. Gospodarom ljubavi. Meni prvom. I hvala na Isusu na ovom trenutnom vjetru koji puše i daje nam uvide u nas same. Dolazim u fazu da ne smijem ni izreći to da sam kršćanin. Blagi užas. Isuse, pomozi. Hvala, Lorenz.
Vidi, ovo što on opisuje je u stvari stanje i manje većine onih koji se zovu kršćanima, mlačnih, a znamo da su mlačni jer ih nigdje nema na terenu, nitko ne zna za njih. Svi su oni ovakvi, više ili manje, time više ili manje zli. Oni samo misle da su kršćani. I ako tako ostane do kraja, to je za njih pogubno. Znate. Tragično je da je ljubav prema Kristu, koji je dao život za njih, da ih izbavi iz pakla i uvede u kraljestvo i da im neslučajna blaženstva, za njih sporedna ljubav. Time pomoćna, koja služi njihovoj vladajućoj ljubavi prema sebi i svijetu. Kad ja to vidim, znate, kad ja to vidim, da vi sam, ja se smješkam, da vi samo možete vidjeti moju nutrinu da bi vidjeli s kojim gađenjem ja gledam te ljude. Stoga, to što ja ljubim, to što je meni najgadljivije, samo pokazuje koliko sam ja uzrastao. A ne da ja ne vidim kakva je situacija. Nema ništa gadljivije od licemjernih kršćana. Nema ništa ružnije i opasnije, pokvarenije od njih. Volimo te, Isus. I tako, naravno, neki misle da nisu takvi, ali jeste, jeste, i ostanete uključeni do kraja seminara, onda vrtite to dok vam se ne zavrti na pravi način. O, volimo te, Isuse. Biće dosta, evo, nek bude jedno svjedočanstvo. U ime Isusovo, dosta je, jedno je dovoljno. U ime Isusovo, ja vas blagoslivljam. A vi se uozbiljite. Evo, ja sam otvorio, imam tu mog čuvenog starog šarića, uzeo sam ga od mame. Njoj trenutno ne treba jer je na nebu. Ima gore drugu verziju, nešto čišći prijevod. I onda ima taj čuveni stih, to je 1 Petrova 4.17 i 18. I kaže, vrijeme naime da počne sud od Božje kuće. Ako li najprije od nas, kakav li će biti kraj onima koji se ne pokoravaju Božjem evanđelju? Dakle, ako se itko od vas ne pokorava Božjem evanđelju, niste vi kršćani. Kraj je strašan. Evo, mi smo i danas imali proroštvo nakon propovjedi, kad je Zorica svjedočila o tome što je čula u duhu od oca, u nadahnuću. A evo, neki dan je bilo stvarno to dosta ozbiljno na bogoslužju, kad je Ruža došla potresena iz duhovnog svijeta, jer joj je otac pokazao sudbinu onih koji sjede kraj mojih nogu i slušaju, ali ne vrše. Koji bi bio razlog da ne vrše? Pa otac im je đavo, kaže Isus. One žele vršiti volju oca svoga. Ivan 8:43-44. Zato im moja riječ ne ulazi u srce ili u život da ga mijenja. I onda kaže, volimo te, Isuse. I dobro kaže. I ako se pravednik jedva spasava. E, tu sam ti, znači jedva. Gdje će se bezbožnik i griješnik pojaviti? Dakle, one od vas, ne kažem da je to netko po imenu i prezimenu, ali one od vas, a znam da ih ima ovdje, koji se ne pokoravaju Božjem evanđelju, a ja vam otkrivam uzroke toga, kriva ljubav, jer je u evanđelju najviša ljubav, ne pokorit se evanđelju je opirat se najvišoj ljubavi, a to je sotonski pad, ovdje ponovljeni. On ih naziva bezbožnicima i griješnicima. Molim vas da uzmete to k znanju. Može? Jeste sa mnom?
Ok, s time na pameti nastavljamo gdje nismo stali. A to bi bilo 400. poglavlje istinske kršćanske religije Emanuel Swedenborga. Ovdje drugi odlomak. Čovjekom, dakle ovo je potpuno nepoznato ljudima. Dakle, ja vidim da je nepoznato. Ja govorim o vama. Ja vas moram napast kroz program, napast kroz stegu, da bi vi počeli vidjeti da nešto ne štima. Znate, to ja namjerno radim zbog vas. Jer ako ja ne stisnem obruč, vi nikad nećete vidjeti kakvi ste, a na krivom ste putu. Dok pišete isprečnice za ne doći na bogoslužje. Jeste sa mnom? A nije meni da takvi dođu na bogoslužje zbog mene. To im je slamka spasa. Da čuju riječ, da se izlože sili duh. Ne da su oni meni potrebni, oni su uglavnom smetnja. Nisu oni korisni udovi, oni su bolesni udovi. Znate. I pazi, čovjekom objašnjava, dakle, govori općenito o ljubavi, s time smo se pozabavili do danas. A onda je počeo ulaziti u dvije kategorije glavnih ljubavi, dvije kategorije, nebeske, ljubav prema gospodaru, iznad svega, i bližnjemu iste ljubavi, nebeski paket ili nebo u čovjeku, i onda pakleni paket ili pakao čovjeku, ljubav prema sebi i iste ljubavi, ljubav prema svijetu i svjetovnim užicima. Jedini razlog, ako bi poznavao ove zakonitosti kao ja pa ih vidio, jedini razlog zašto ti ne ljubiš Krista iznad svega je što ljubiš sebe iznad svega. Prijatelju moj, ja ti moram reći, nema veze u kojoj si crkvi, ti si u paklu, tamo i tad. Znate, jeste čuli? Ti si ono u paklu. Kužiš? Čovjekom dominira ljubav prema sebi samome kad u svojim mislima i akcijama ili djelovanjima ne mari za bližnjega. Objasnit će da mari za obitelj nije ljubav prema bližnjemu, to i životinje imaju, to je ljubav prema sebi, samo produžena. Čovjekom, dakle, vrlo je važno, ključno, da mi spoznamo, mislim, vi znate da ovi fantazira o kršćanstvu, oni se spašavaju po milosti, ne kuže uopće što to znači, poslije žive ko već svijet i misle da su na pravom putu. I da će svi biti u istom nebu, a tri su neba i tri su pakla i sve će biti u redu, nema veze kako živiš, ne možeš izgubiti spasenje, što god to značilo, i tako dalje, i tako dalje. Mi smo pod milošću, ne poznamo. Jer vi možete shvatiti u kakvom su mraku oni u crkvama. Od najveće je važnosti da mi razumijemo koja ljubav upravlja s nama. Čak i dok citiramo stihove. Slušaj, i sad ti on pomaže u tom po najvažnijem zadatku. Čovjekom dominira ljubav prema sebi samome, to je Babilon. To je Babilon. Tad si poludio, hodaš na sve četiri ko životinja, jedeš travu i živiš na polju. I nokti su ti ko životinje. Znaš? Nokti predstavljaju kao i kosa, ono vanjsko i kosti, najviše sotonsko, najtvrđe đavolje, sotonsko svjetovno. Znaš, hodat na četiri noge bi skroz prirodan, hodat uspravne bi duhovan. Jel imam ja ovdje neki amen? Ja imam osjećaj da odlično propovjedam. Ja imam osjećaj da ja imam baš poruku spasenja, ono, znaš, the real thing. Ok, hvala. Čovjekom dominira. Jeste čuli da je Zorica čula od Isusa da bi trebao biti strožiji? Vi mislite da ja moram čekati da Zorica to kaže? Rekla bi časna kuku lela ako ti nas čekaš.
Čovjekom dominira ljubav prema sebi samom kad u svojim mislima i akcijama ne mari za bližnjega, time nimalo za narod, a još manje za gospodara, već jedino za sebe. I sad ovo je ključno, ovo kršćani ne razumije, misle da su bolji zbog toga i za svoje vlastite. Znaš, kao on ljubi svoju djecu, to i životinje rade, ali ljubi ti djecu nekog drugog ispred svoje djece. Posljedično tome, dok je sve što čini, govori o ljubavi prema sebi, prije svega poradi njega samoga i njegovih vlastitih. A ako bi išta napravio za narod ili za bližnjega, to je jedino po javnosti radi, da izgleda dobro, opet neke koristi radi, o čemu smo danas govorili, i da bi osigurao za sebe određenu pogodnost ove ili one vrste. Kako ćemo te prepoznat? Pa kad dobije tu pogodnost ili kad je ne dobije, prestaje to činiti. Ha? Pa kad dobije tu pogodnost ili je ne dobije, to što je činio iz krive ljubavi, ne zbog toga što čini, nego da bi nešto dobio za sebe, prestane činiti. Jer da čini zato što je prava stvar, nastavio bi činiti. Dobio, ne dobio. Čovječe, što si ti mudar, ti si sigurno bio bar na 4 fakulteta. Jesam. Matej, Marko, Luka i Ivan. Amen. Jel tako, pastore? Na 4 najmanje. Slušaj, ovo je vrlo važno. Kaže se za sebe samoga i njegove vlastite, jer čovjek koji ljubi samog sebe, također ljubi svoje vlastite. Posebice svoju djecu i svoju unučad. A općenito sve koji djeluju u jedinstvu s njime, i on ih naziva svojima. Volimo te, Isus. Ovdje je velika zabluda. Znate? Što se ljubavi tiče. Razine ljubavi. Zrelosti u ljubavi. Savršenstva ljubavi. Kad čovjek razmišlja o tome kako je u ljubavi prema svojoj djeci i unučićima. Samo najbolje za njih. A za kraljevstvo ništa, jer koga briga za duše. I on misli da je u ljubavi. Dobro, ja ne znam ovo netko može pratiti ovaj dio, ali mogli bi, trebali bi, prijeko je potrebno. O, volimo te, Isus. I pazi, usprkos tome, njegova ljubav prema ovima nije ništa nego ljubav prema sebi samome. E sad, ovo je moćna izjava, dakle. Ovo bi bio sigurno dio onoga što se krije u nazivu ja sam odrastao na Svedenborgu. Dakle, ovo je moćna spoznaja. Ona nadilazi prirodnog čovjeka. Ona nadilazi većinu crkvama. Mislim, one su isto prirodne, ali nešto malo ih duhovnoga dotiče ili su se nešto malo razvile. I molim vas da ostavite vrijeme da bi ovome razmislili na način na koji vas pozivam ovim seminarom, a to je da promatrate oko sebe i sebe ne bi li vam Isus objavio istinitost ovako moćne izjave. Slušaj, usprkos tome, ajmo cijela misla, kaže se za sebe samoga i njegove vlastite, ili obitelj možemo reći, ili njegove poslovne partnere od kojih ima koristi, jer čovjek koji ljubi samog sebe također ljubi svoje vlastite, posebice svoju djecu i svoju unučad, a općenito sve koji djeluju u jedinstvu sa njime i njih on naziva svojima. Usprkos tome, dakle svemu rečenome što se čini kao ljubav, njegova ljubav prema ovima nije ništa nego ljubav prema sebi samo. A ovo govori o čovjeku koji njih ljubi, ali ne mari za društvo, ne mari za kraljevstvo Isusa Krista.
za crkvu, za spasenje duša, da radi na sebi, da razvije darove duha, da može biti silan radnik. Ti nemaju ljubavi. I pazi, usprkos tome, njegova ljubav prema ovima nije ništa nego ljubav prema sebi samome, jer on na njih gleda, tako reći, kao da su u njemu i sebe samog u njima, kao jedno. Tako to svaka ljubav gleda. Među onima koje naziva svojim vlastitima su oni koji ga veličaju, slave i simpatiziraju. Sve druge on izvani tretira kao ljude, ali iznutra samo nešto malo bolje od ništarija. Hoće reći, njega briga. Ali ta kvaliteta je u njemu i kad ljubi svoje bližnje i najbliže, jer on se brzo... Mi bi rekli u mom selu, ne znam je li vi to imate, to je onaj kamen razdjelni. Poslađaju se vrlo brzo oko mrginja. Jel imate vi u vašem selu izraz mrginj? Ok, evo, Marina klima glavom jer ona je gore iz neke brdovite, ko zna čega, sela. Uglavnom mrginj. E, ti vam se rođaci vrlo brzo posvađaju oko šuškice. Znate što je šuškica? Ok. I to nešto govori o njihovoj ljubavi. Amen. Aleluja. Jao si ga meni. I onaj čovjek, slušaj, je u ljubavi prema sebi samo. Dakle, mi moramo spoznat kvalitetu te glavne paklene ljubavi. Da, ako bi kojim slučajem ona vladala nad nama ili je čak uvelike bila u nama, a i ako ne vlada toliko, mi moramo razumjeti tu vrstu ljubavi i protiv nje se boriti ko protiv samog Satone. Onaj čovjek je u ljubavi prema sebi samome koji prezire svog bližnjeg u poredbi sa samim sobom i koji ga smatra za neprijatelja ako mu ovaj ne pokazuje znakove naklonosti. Te iskazuje poštovanje i pažnju. Znate, to mi je kao kod gostoprimstva. Netko misli da je čovjek dobar ako je gostoprimljiv. Ne, vidit ćeš koliko je dobar kad ne činiš ono što mu je po volje. Jer svatko može biti gostoprimljiv, možda samo da se pokaže. Takvi su većina. Ili da ne ispadne loš, što ti je isto, da se pokaže. Razumijete? Ti vidiš kakav je čovjek uistinu kad činiš što mu ne odgovara, kad mu je napadnuta vladajuća ljubav. Zadovoljno si, Željko, ali tako? Vrhunski, da. Složio bi se s tom. Evo, ja i Željko smatramo da je bilo vrhunski. I pazi, volimo te Isuse. Još više je on dominiran sa ljubavlju prema sebi samome, koji iz takvih razloga mrzi i progoni bližnjega. A još više onaj koji izgara od osvete protiv njega i gleda kako bi ga uništio. Takvi ljudi naposljetku dođu do toga da uživaju u okrutnosti i takvi su u paklu. Oni uživaju mučiti jedni druge. Ne muči njih Isus. Oni su odabrali društvo svojom vladajućom ljubavlju, o tome u nastavku, jer to je jedna od glavnih potema. A kad su već odabrali društvo sa mučiteljima, kakvi su oni sami, posljedica toga je da se non stop muče. A to je pakao. Slušaj. Istinska priroda ljubavi prema sebi samome se
može jasno vidjet pri poređenju sa nebeskom ljubavi. I to pomaže, naravno. Lijepo lice, ružno lice, jedno naglašava drugo zbog kontrasta. Nebeska ljubav se sastoji, a to je Kristova ljubav, ili ljubav svakog istinskog učenika, time sljedbenika. I onda u odnosu na to usporedite ono što drugi ljudi koji se smatraju vjernicima kao normalni ljude, oni su to i podijelili, imaš normalne ljude, vjernike, i nenormalne koji su sluge. Ne, to je krivo svađanje. Postoje samo istinski vjernici i nevjernici. Jedni su u nebeskoj, drugi u paklenoj ljubavi. Nebeska ljubav, poredbeno govorimo, da bi razumjeli najopasniju ljubav koju možemo imati u sebi kao vladajuću, a to je ljubav prema sebi samome. Nebeska ljubav se sastoji u tome da se poradi njih samih ljube primjene ili dobra koja čovjek vrši za crkvu, za svoju zemlju, za ljudsku zajednicu i za sugrađane. Slušaj, jeste čuli ovo? I sad ono što ja stalno govorim. Ko je koristio tebe? Swedenborg to naziva, ja sam to preveo, knjigu sam ja preveo službeno, iako je nisu objavili. I ja sam, to je dosta zahtjevno prevest, Swedenborg to naziva uses. Ja sam to nazvao korisne primjene. Svrhovita primjena ljubavi i mudrosti. Znači, kako se primjenjuje tvoje kršćanstvo? Ili što nam primjena tvog kršćanstva govori o tvom kršćanstvu? Volimo te, Isus. Mislim, samo ako slijediš Krista u svemu si kršćanin. Ili ćeš postati kršćanin. Kristu naličan. I pazi, nebeska ljubav se sastoji u tome da se poradi njih samih, ne niti jednog drugog razloga, ljube. Znaš što znači ljube? To znači službe, služenje kroz crkvu, služenje u crkvi. To nije ono dođem jednom jer moram doći, a onda me nema, nitko ne zna za mene, nikome ne doprinosim, ničim se ne dokazujem, ističem kao kršćanin jer ne ulažem u svoje kršćanstvo, ne znam di je tko, zašto, pošto, jel mu nešto treba. Ne, to ti nisu kršćani. To pokazuje da su zli ljudi. Da ljube samo sebe i svoje doma. I onda oni ulažu u svoju djecu najbolja kolica, najbolje šlapice. Kad je vrijeme za nove šlapice, jako bitno da ga ne mali prstići, ne bole, onda najbolje, sve se pazi. To je jednostavno zlo u njima. Razumijete? Ako ih boli briga za rad za kraljevstvo, a uglavnom im boli briga. I onda dođu i onda stoje ono ko, naš, ono ko mumije. Jer što će taj čovjek reći? Odakle bi on govorio? Pa može pričati o kolicima. On sigurno zna gdje su najpovoljnija kolica. Jeste sa mnom? To vam je iza mutavih. Krivi duh. Amen. Mislim, ili sam ja ili vi većina u krivom duhu. Ja vam moram reći da ste vi u krivom duhu. Jer ja uvijek imam što za reći. Jer sam u struji. I to ne samo za reći ono blebetat, nego to blagoslivlja ljude. Amen. I onda se i čuda događa, jer je duh gospodnji na meni u riječi koju govorim. Jeste sa mnom? To je posljedica mog života služenja, a ne nekog posebnog odabira. Ja sam posebno odabran zbog mog života, a ne proizvoljno. Pa onda kao to tebe isključuje. Ne, sam si se isključio svom zločom, od koje bi trebao odustati dok još možeš. Pazi. O, volimo te, Isuse. Nebeska ljubav se sastoji u tome da se poradi njih samih ljube primjene ili dobra koja čovjek vrši za crkvu, za svoju zemlju, za ljudsku zajednicu i za sugrađane. No onaj koji ove stvari ljubi poradi samog sebe, o tome ćemo još govoriti, to je jedna od glavnih potema, ti imaš činiti istu stvar na van s krivom ljubavlju, ali činiš istu stvar. No onaj koji ove stvari ljubi poradi samog sebe, taj ih ljubi baš kao što ljubi svoje sluge. I to mi je poruka od danas, jedna od najvažnijih. Ljudima se to ne čini, ali zato što su obmanuti. On ih ljubi kao svoje sluge, pošto mu one poslužuju.
Ne radi to zbog toga jer je ispravno iz prave ljubavi, nego jer mu koristi iz krive ljubavi. I kad mu ne koristi, prestane to raditi. Slijedi prema tome da onaj koji je u ljubavi prema sebi samome žudi da crkva, njegova zemlja, ljudska zajednica i njegovi sugrađani njemu poslužuju. I to se vidi na čovjeku. Znaš, on non stop dođe primat. Non stop hoće da se oko njega vrtiš. I tako do kraja. On ne vidi da je svezan, da to nešto govori o njemu, da to nije normalno stanje, da je na krivom putu, da je u lošem stanju, dok god nema što zadat, dok čeka da se sve oko njega, da je nesposoban, duhovno nerazvijen. Ljudi misle da to tek tako, ono, valjda, genetski. Zbog promjene vremena, zbog lokacije, ono, kao, znaš, kao, na jugu su malo temperamentni ljudi, pa malo na kontinentu, znaš, oni su malo više mlačni i tako, ono, da. Tako se oni to objasni. I slušaj, slijedi prema tome da onaj koji je u ljubavi prema sebi samome, slušaj, žudi da crkva, a nas zanima crkva, tu smo mi zbog toga, njegova zemlja, ljudska zajednica, dakle sve oko njega i njegovi sugrađani njemu poslužuju. Prije nego da bi on trebao služiti njima, on sebe postavlja iznad njih, a njih ispod sebe. I on misli da je pametan. Ono, baš misli da je faca. Što više, Isuse, volimo te, u onoj mjeri u kojoj čovjek, u kojoj je čovjek u nebeskoj ljubavi, koja se sastoji u ljubavi prema korisnoj službi. Jel vidite, opet dolazimo do službe. Zašto ja nemam službu i što to govori o meni? Nemaš službu jer si u krivoj ljubavi i to je što to govori o tebi. Što više, u onoj mjeri u kojoj čovjek u nebeskoj ljubavi, koja se sastoji u ljubavi prema korisnoj službi i dobrim djelima i u doživljavanju iskrenog užitka prilikom njihove izvedbe, kao što vidite u mom slučaju, ja sam u užitku zbog toga, jer to je zemlja mlijeka i meda, to je med zbog tog mlijeka. Nema drugog razloga zašto sam ja u trajnom žarećem stanju užitka nego to što činim stvari koje nose taj nebeski užitak. Dakle, i u toj mjeri on je vođen gospodarom. I sad ovo je opet nova, vrlo važna misla. To ljudi uopće ne povezuju da ga neko vodi na uzde, da je na nečijem koncu, da ga netko ima navigacijski, onaj ko dron, znaš, ima komando nad njim, ali on nema pojma. On misli da je super. On ono kao sretan je da mu tako sve štima. No on ne zna da nešto upravlja njime. Jedan ili drugi gospodar. U toj mjeri, dakle, u kojoj on u nebeskoj ljubavi, koja se sastoji u ljubavi prema korisnoj službi i dobrim djelima i u doživljavanju iskrenog užitka prilikom njihove izvedbe, on je vođen gospodarom. Pošto je to ljubav u kojoj jest sam gospodar. Dakle, on je, to je 1 Ivanova 4.16 i 1 Ivanova 4.7 i 8. Sam gospodar je u toj ljubavi. Ni to ne mogu povezati. Ljudi ne mogu povezati, jer su zli i otud obmanuti, da ako ne slijede Isusa, da je to zato što ih upravlja drugi gospodar. To zvuči strašno. Nego, što misliš, koji bi bio razlog? Što si wonderful man. Što si baš ono jednostavno primjeran kršćanin. Pa ne slijediš Isusa. U stvari imaš prekrasno srce. Puno Duha Svetoga. Po Rimljanima 8.9. Ono, baš jednostavno si divan. Ono. Baš predivan. Svake hvale vrijedan. Ono, baš si oličenje dobrote. Ne slijedim Isusa. Znam bolje. I, mislim, u stvari ja znam da ima drugi bolji put do oca.
I did it my way. I paze, jer vi znate da većina vas nikada o ovome ne misli. Ti moraš nekad stati i promisliti da ti se nebo uključi u misli. Kužiš? Dakle, ta ljubav je sam gospodar i koja teče iz njega. U drugu ruku, u onoj mjeri u kojoj bilo tko u ljubavi prema sebi samome, on je vođen samim sobom, to jest svojim propriumom, to je taj izraz latinski, znači svojim onime što je njegovo vlastito, a misli se zlo, pala priroda, odvojeno od gospodara, koji je čovjeko proprium nakon pada ništa nego zlo. Jer on je njegovo nasljedno zlo, to je nasljedno zlo, termin kojeg Swedenborg koristi, to je nedovoljno termini za kojeg nema dovoljno spoznaje u prvom padu, stoga je to pala priroda koja se, ja ću sad primijeniti to na čistu istinu, sastoji u tome da čovjek ljubi sebe samog iznad Boga i svijet iznad neba. Pa kako to znamo? Pa pogledaj ga da li je u riječi, da li je vršitelj riječi, time da li mu je Krist gospodar i u što gleda kad organizira život. Da li gleda u svijet ili u nebo. Ako neko organizira život i vidiš da nebo nije uključeno, pa ja sam davno paklo i da ide u paka. Zato ja napadam uređenje života sa predprogramom koji je metanoja, kirios i homologeo. To oni ruše. To nije bez razloga. Sve što ja činim je ljekovito za to zlo. Jer ja sam u stvari liječnik. Ja sam doktor. Čovječe, pa ja sam mislio da si ribar. Da, ribar sam u slobodno vrijeme. Kad ne liječim. I još jedan odlomak, nije baš mali, ali je zadnji za danas, sedmi, to je za večeras, sedmi odlomak 400. poglavlja istinske kršćanske religije. Kaže, ljubav prema sebi samome je također takve prirode, a mi upoznajemo tu prirodu da bi možda upoznali sebe, ako smo takve prirode, da spasimo sebe od zla u koje nas vodi takva priroda. Ljubav prema sebi samome je također takve prirode da u onoj mjeri u kojoj je to njoj dopušteno, to jest u onoj mjeri u kojoj su izvanjska ograničenja otklonjena. Dakle, kad čovjek nema strah od kazne, kad nema straha da će ga netko vidjeti, da će izgubiti nešto, pazi, kad je to otklonjeno, poput straha od zakona, njegovih kazni, gubitka, ugleda, to je što čovjeka koči koji je zao, ništa dobro njega ne koči. Gubitka ugleda, časti, zarade, službe, i života, ona njeguje silnu požudu ka spromođenju dominacije ne samo nad cijelim svijetom, već također nad nebom i zaista nad samim Bogom. Ona ne poznaje niti granice, niti kraja. I to je u suštini svake kontrole ili žunje za vlašću. Mi naravno najviše volimo žene, jer nam daju prekrasnu sliku toga. Ali inače, čisto da znate, naziv te ljubavi u pismu je Babilon. To je značenje Babilona, kralja Babilonskoga. Mislim, već ste to čula, da vas podsjetim. Ova žunja čuči u svakom čovjeku kojim dominira ljubav prema sebi samome. Zamisli to. Iako se to ne mora prikazati pred svijetom, gdje se on drži ograničen upravo spomenutim sponama i ograničenjima. Recimo, ja sam promatrao neke žene od naših, one se ponašaju fine na bogoslužju, ali onda ja čujem druge izvještaje od doma. Ti kad nju vidiš, ti bi rekao, čovječe, koja čedna i bogobojazna i blaga žena. Ono, svako bi je poželio. A onda čuješ ili vidiš to po doma, prijateljima, pa to zmaj. To je inače značenje zmaja. Znate da ima i zmajevo otkrovenje. Ok.
I pazi, ovo volim, Matejs. Jer nisam vas ni pitao danas, jer ja sam se malo zanio, je li ovo vama zanimljivo? Ova žudnja čuči u svakom čovjeku kojim dominira ljubav prema sebi samome, iako se to ne mora prikazati pred svijetom, gdje se on drži ograničen upravo spomenutim sponama i ograničenjima. Laže. Prijetvoran je. Kad se takav čovjek susretne sa nepremostivom preprekom, on jednostavno pauzira dok ona nije otklonjena. A to vam je zanimljivo kad ovi u zajednicu dođu takvi, a vi znate da imam posebne skenere koje nitko od vas nema kao glava misije. Znate? Jer vi znate da glava misije ima posebnu opskrbu i zaštitu kao glava misije. Znate? I sad imamo ovakve u zajednici. Sad oni bi, ali ne mogu, jer su predamnom u nepremostivoj prepreci. I onda sad to čuči u njima, ali dim ide kroz uši. Znaš ono kako u šumi striborove kad progore, pa mi izađe zmijski jezik. Evo, Bernie, jesam to dobro oslika? Jesam. Aleluja, aleluja. E, ja, i onda se oni misle meni sakriti. A ja sam odrastao na Svedenborgu. A pri tome ne mislim da sam jeo švedsko mlijeko u prahu tog naziva. Pri tome misli da ja znam ovo 25 godina. To je duže nego itko od vas ovdje, osim Ivane Hum. I ja vas gledam kroz ove naočale. To su kao, znaš ono, infrared naočale. Znaš ono, see in the dark. Because vidi u mraku zbog topline tjelesne. Daješ mi toplinski odraz. Ti misliš da se možeš sakriti, ali ja skeniram toplinu ili hladnoću tvoje ljubavi. Ne možeš se sakriti. Če da vam ponovim ovo. Tebi je sve u mraku, i ti mene ne vidiš. Ali ako ja imam te naočale, one toplinski odraz daju. I stoga ja mogu toplinski skenirati tvoju ljubav. Jeste sa mnom? Stoga ti možeš čučat ili ne čučat. Čučat. Spremat se na strategiju ove ili one vrste. Samo dublje toneš. Kad se takav čovjek susretne sa nepremostivom preprekom, on jednostavno pauzira dok ona nije otklonjena. Na taj način on sam ne zna da takva, ne zna, on ne zna, da takva suluda, neograničena požuda čuči unutar njegove ljubavi. Svatko može vidjeti da je to tako iz slučaja ljudi oboružanih silom i kraljeva koji kad nisu podložni nikakvim provjerama, kad su na vlasti, dakle vrhovnoj, ograničenjima i nepremostivim preprekama, pustoše i podređuju pokrajine i kraljevstva sve dok ih prati uspjeh, težeći ka neograničenom silom i slavom. I onda mi njih slavimo kao Aleksandar Makedonski. Znate već to ono, wow čovječe, baš je dobar bio. Julije, Cezar i ekipa, znate, baš su bili ono pravi primjer kršćanina. Toliko su osvojili. Znate. A ovo je zadnja rečenica, pa ćemo završiti za danas. Ovo je još očiglednije u slučaju onih koji bi svoju vladavinu proširili na nebo i sebi prebacili svu božansku moć gospodnju. Njihova žudnja za silom je nezasitna. Ovdje mislim na sistem vladajuće crkve. I Petrove ključeve. Samo njima, znate. Ništa, evo, stisnut ćemo pauzu da bi nastavili gdje u stvari nismo stali,
Ja bih rekao da smo dobro zagrabili. Hvala vam na povjerenju i na podršci. Cijenim to i vjerujem u vas da će se što veći broj izvući. U ime Isusova. Amen.